Sve su češća upozorenja na ekstreme. Očekujemo ove zime nekakve ekstremne događaje na koje se moramo pripremiti. Sudeći prema ovim najnovijim izračunima, ne bi mi iznenadilo da zima bude ekstremna u smislu temperature. Mm-hmm. Dakle, imali smo dosadašnji dio godine. Od 1.1. do 31.10. sam radio analize. Godina je u mnogim krajevima Hrvatske rekordno topla. Dakle, srednja temperatura zraka prvih 10 mjeseci, Zagreb, Gospić, Osijek, nikad viša temperatura. U Rijeci je bila izjednačena, a druga najviša mislim da je u Dubrovniku i Splitu. Dakle, dosadašnji dio godine rekordan ili blizu rekordna. Sljedeće razdoblje, kao što sam govorio malo prije, također vrlo je velika vjerojatnost iznadprosječne topline. I to se onda uklapa u ova predviđanja koja je objavila i Svjetska meteorološka organizacija i NASA i još nekoliko njih autoriteta na globalnom nivou da će ova godina biti najtoplja u znanoj povijesti instrumentalnih mjerenja.